BiH je bogatija za 1000 službenih vozila. Tokom prošle godine završeni su tenderi u vrijednosti od gotovo 39 miliona maraka, u kojima je u BiH kupljeno 926 vozila. Samo na službene automobile političara i funkcionera potrošeno je gotovo 11 miliona, što je više nego za policijska, vatrogasna i vozila hitne pomoći. Najskuplje službeno vozilo prošle godine koštalo je skoro 99.000 maraka, a kupljeno je za potrebe medicinskog fakulteta u Mostaru. Na drugom mjestu je Škoda Dobojske toplane vrijedna 91.000 maraka. Najviše automobila 2018. godine kupila je vlada Brčkog distrikta, ukupno 48 za 1,5 milijuna maraka. Od tog broja 18 putničkih vozila, za što je potrošeno više od 400.000 maraka. Nije u redu baš. Tolike novce dava za auta. Pješke. Koji mi? Slušaj, kakav je narod, takva politika. Narod bira njih, a oni rade šta hoće. Prema tome, sve do naroda. Hvala vam, Dimo. U svakom slučaju je bolje da novac ide u privredu, da ide u firme, da se zapošljavaju ljudi, a ne da nemaju posla, rade na crno i ne znam ni ja šta već. Naravno da je bilo, da nije bilo neophodno i da se novac, naravno da se trebao preusmjeriti u druge svrhe. Čitam nedavno, predsjednik Austrije ide pješke na posao ili tramvajem ili ovako nekim gradskim prevozom. Đura Đimilojević je radio u Austriji gdje je zaradio i penziju. Tamo se kaže najmanje novca troši na službena vozila. Normalno auto ima, neki ima, neki ide, koji je blizu ide bicikl. Većinom on radi rekreacije i radi zdravlja svog ide. A nije samo strpen se u auto pa voziti. I čevt, a sirotnja ispašta. To nije u redu. Uprkos činjenici da BiH i njeni entiteti imaju zaduženja od više milijardi, štednje nema kada su u pitanju luksuzna vozila. Predsjedništvo BiH je institucija sa najskupljim voznim parkom. Na drugom mjestu je Federalna uprava za inspekcijske poslove, čiji 61 automobil košta više od 1,5 milijuna maraka. Na trećem mjestu je tužilaštvo BiH, čijih 20 automobila vrijedi više od 1 milijun maraka. U prvoj polovini prošle godine 272 institucije u BiH raspisale su 510 tendera, od kojih je više od pola za kupovinu vozila. Prema podacima Birna, na 87% tendera u toku prošle godine prijavila se samo po jedna kompanija. U Državnoj agenciji za javne nabavke kažu da se često radi o dogovorima i da se favorizuju određeni ponuđači.